Pred Rijekom je vikend finale karnevalskih događanja koje će kulminirati velikom međunarodnom karnevalskom povorkom ulicama Rijeke s brojnim gostima. Sve je spremno za veliku međunarodnu karnevalsku povorku, 41. izdanje. Krećemo u nedjelju u 12 sati. Sve ukupno imamo 93 karnevalske grupe, što ukupno broji nešto malo manje od 9000 sudionika, od kojih su čak 12 inozemnih grupa: Indija, Crna Gora, Makedonija, Belgija. Tako u pravom smislu riječi pravo međunarodno karnevalsko ludilo. Što se tiče gostiju van karnevalskih grupa, kakve su najave za popunjenost turističkih smještaja? Izvrsna popunjenost kompletnog turističkog smještaja u gradu Rijeci. Između ostalog, evo, mi imamo i najavu grupu iz Francuske, iz Kine, iz Japana, tako da u svakom smislu jako puno turista dolazi kao posjetitelji, isključivo motiv dolaska Riječki karneval. Pa tako imamo i velik broj, preko 100 akreditiranih novinara. Većinom su to novinari iz Hrvatske, ali imamo nešto novinara iz Kine, iz Austrije, Njemačke, tako da svakako će slika karnevala otići daleko u svijet. S obzirom na radove u Rijeci, novost je mala promjena na kraju rute. Ove godine smo išli u nešto malo izmijenjenom obliku zbog radova u gradu Rijeci, tako da ovaj prvi dio rute ostaje isti, no nakon korza skrećemo na trg 128. brigade Hrvatske vojske, nastavljamo ulicom Dolac, spuštamo se ulicom Erazma Barčića, gdje nas očekuje posljednja pozornica, i završavamo na ulici Riva. Što se tiče prije i poslije povorke, imamo događanja i u subotu, ali i nakon povorke zabava na dvije lokacije. Ovo je jedan od najjačih definitivno karnevalskih vikenda, tako da imamo već nama neka tradicionalna poznata humanitarna događanja. Dan prije veliki humanitarni karnevalski gala party, u petak noć krinolina na brodu Marina, tradicionalno je također humanitarnog karaktera maškarana Jota i maškarana Maneštra. U vikendu, znači u nedjelju nakon povorke, u Export Delti nas očekuju koktelsi, a dan prije će također u Export Delti nastupati grupa Fortunal. Šta ljudi imaju još reći, osim da ih pozovete i da ponedjeljak uzmu godišnji? Svakako, evo, mi pozivamo sve ljude dobre volje, ne samo iz grada Rijeke, nego iz Hrvatske i iz cijelog svijeta, da dođu, da se obuku taj dan i jedan dan zaborave na sve brige i da budu ono što žele. Dajmo!